Svaka radionica sastoji se od 3 općenita dijela. Prvi dio nam je zagrijavanje i zagrijavanje ima vrlo važnu funkciju da ljude uvede u taj svijet igre i svijet istraživanja. I ono se sastoji od vježbi opuštanja, vođenih vizualizacija, rada sa disanjem, rada sa pokretom, ponekad uđemo u nekakve tjelesne igre koje nismo možda radili od kad smo bili mali i sve sa tim ciljem zapravo da se oslobodimo i da se dopustimo tu igru. Nakon zagrijavanja ulazimo zapravo u jedan tranzicijski dio gdje se lagano upoznajemo sa bijelim papirom, gdje se rješavamo straha od tog bijelog papira, mičemo očekivanja zapravo kako bi to naše kreativno izražavanje trebalo izgledati. Tako da su tu neke vrlo jednostavne vježbe šaranja ili rad sa nedominantnom rukom ili odabir samo boje, oblika, zvuka, riječi. U središnjem dijelu radionice na raspolaganju je cijeli art bife, cijeli niz različitih materijala i najčešće ljudi kažu da ovo nisam radio, ovo nisam koristio od osnovne ili koliko dugo ovo nisam vidio, ajme koliko šljokica. Tako da taj veliki izbor različitih materijala omogućuje ljudima da se izraze na različite načine. Nakon što smo radili tu središnju temu, svatko ima svoj rad ili više radova i sa njim onda radimo povezivanje sa našim svakodnevnim životom. Dolazimo do toga zapravo što to znači za svaku osobu pojedinačno i kako ta osoba može ono što je o sebi saznala na radionici, kako to može primijeniti u svom svakodnevnom životu, u životu u kojem svi imamo obaveze, mjesta gdje moramo biti, ljude s kojima se moramo vidjeti. Kako možemo te nekakve iskre veselja i igre primijeniti u svakom danu. Kad sam bila mala, puno sam više čitala, puno sam više provodila vrijeme u nekakvom razmišljanju, igranju i sličnom, dok recimo kad odrasteš toliko te uhvatite neke svakodnevne obaveze da ovako neka prilika da pobjegneš na 2 sata od svega je baš odlična. Volim doći ovamo zato što su to 2 šarena sata koja poklanjam sebi. Pa mislim da nisam bila svjesna zapravo što sve odrastanje nosi sa sobom i mislim da nisam dovoljno uživala u svom slobodnom vremenu i u druženju s prijateljima i slobodnim aktivnostima. Nisam uopće htjela odrasti kad sam bila mala. Meni je jako pasalo biti zatvorena u svoj mali šareni balon i svijet. Onda sam odrasla, ali sam shvatila da odrasti ne znači odreći se svega što nas je činilo djecom. Taj odrasli život ima toliko nekih svojih briga i problema da stvarno nema potrebe da u njega odete prebrzo, jer ćete onda samo tražiti ovako neke izlaze kao što su Evine kreationice da se vratite u djetinjstvo. Da je zapravo najbitniji proces tog odrastanja taj da zadrže sve ono što ih je činilo djecom, da zadrže tu zaigranost i tu znatiželju i tu kreativnost, jer je to ono što će im dati pogonsko gorivo u odrasloj dobi. Nemojte se žuriti, nemojte. Uživajte dok možete.